kakvu je podršku i potporu dala i nedvosmislenu podršku svom gospodarstvu i naravno da se isto tako očekuje da će i gospodarstvo dati svoj doprinos svim onim granama industrije i gospodarstva koje još uvijek možda prolaze kroz kud i kamo teže okolnosti. U svakom slučaju, jučer sam rekao taj podatak, on je dalje aktualan. Što se tiče mjeseca srpnja, mi smo na 39% manje vrijednosti fiskaliziranih računa u odnosu na isto razdoblje srpnja prošle godine. Od početka godine minus je negdje oko 46% što se tiče samog segmenta turizma. Kad gledamo ukupne fiskalizirane račune, pad je na razini ovih poreznih prihoda o kojima sam govorio, dakle, ovisno kategorije do kategorije, ali između 15 i 20%. Mjesec srpanj pokazuje gotovo identične performanse kao i protekli mjesec, tu uvijek apostrofiramo prerađivačku industriju, trgovinu na malo i slično, koji su manje više na tom nekakvom tragu koji smo imali. Naravno, ja nemam, nitko nema kristalnu kuglu predviđati kako će trajati nastavak sezone, sad smo zaista ono što bi u normalnim okolnostima okarakterizirali kao špica turističke sezone, što mislim i u ovim okolnostima je sigurno, ako ikad u tijeku godine možemo brojati najviše i gostiju turista i nekakvu najveću turističku potrošnju, to je sada, ovo kraj srpnja i kolovoz. Tako da u svakom slučaju ćemo naravno pratiti taj razvoj događanja i što i kako ćemo vidjeti naravno ovisno o razvoju, odnosno kako ćemo dalje činiti će ovisiti o razvoju događaja.